tako se namjesti, onda nema mogućnosti micanja ovog trenutka, što je vrlo bitno. Zakon ide kroz sve ovo. Htjela posebno znanje i edukacije, upravo zato smo razgovarali s obzirom na dolazak novih 21 sličnih aparata u Republiku Hrvatsku, da je jako važno privlačiti i mlade da bi uopće znali da postoji mogućnost da nam fizičari surađuju u procesu planiranja ovakvog zračenja. Dakle, bez fizičara ništa, stoga sam želio da kolegica bude tu. Skupa pozdraviti na danas, na ovaj današnji dan koji je doista velik za KBC Rijeka i za ovu regiju. Želim prvenstveno pozdraviti kolegu ravnatelja profesora Ružića, predsjednika upravnog vijeća, kolegu Salamuna i jutro dolazeći u Rijeku, sjetio sam se naših razgovora od prilike godine pol do dvije, kada me on nazvao i upozoravao na stanje tadašnje radioterapijske opreme u KBC-u Rijeka, jer oni su tada imali dva aparata, oba su stara više od jednog desetljeća i pokazivali su nekakve znakove posustajanja. I moram naglasiti da oni koji mogu, ali isto tako i moraju biti zadovoljni u ovom trenutku su naši građani i pacijenti. A zbog njih u konačnici postoji zdravstveni sustav. Sretan sam što mogu danas svjedočiti svečanom puštanju u rad prvog nabavljenog uređaja za zračenje, takozvanog linearnog akceleratora, skraćeno linaka, koji je ujedno i najmoderniji od ukupno tri linaka koji su predviđeni za KBC Rijeka. Evo da nama objasniti maksimalno je očuvano. Međutim, evo,